dragi naši najmlađi, dobro nam došli u još jedno izdanje dječje emisije Mali svijet. Današnju emisiju posvećujemo jedinom dječjem istarskom kazalištu, a riječ je naravno o Teatru Naranča. Ostanite s nama. Kada je cijela situacija s korona krizom krenula i kazališna su se vrata naravno zatvorila, ali Pulsko se narančasto kazalište trudilo na različite načine osmisliti program i biti tu za svoje vjerne gledatelje. Tako su vrlo ubrzo krenuli i s online dramskom, a Elizabeta Košeto nam je ispričala kako je tada izgledao prvi online susret. Bilo je stvarno zanimljivo i drugačije. I evo mi smo, bilo nam je drago što smo se našli nakon dugo vremena da smo se vidjeli da u ovim situacijama možemo nastaviti raditi. Tako da smo prvo krenuli od onoga što smo i prije radili na dramskoj, pa smo se malo zagrijavali, pa smo radili neke vježbice. Ali prvi sat smo se ipak više bazirali na neke tehničke probleme, na nešto da ih pokušamo riješiti i da vidimo šta sve možemo na Zoomu napraviti. Evo baš su, naši dramci su bili baš oduševljeni i jedva su čekali da počne dramska, zato što mi je bilo malo dosadno doma i falilo im je sve to. Tako da su oni zainteresirani za rad. I drago mi je što im možemo omogućiti da ne ostanu bez svoje prezentacije i da mogu roditeljima pokazati šta smo sve ove godine napravili i kako su oni napredovali. Potom je Naranča krenula emitirati predstave putem Facebook stranice i to u dva termina, a ubrzo su iste dobile i treći termin na našoj televiziji. Čekaj, tata, snimo se, koju stavu? Novi zakon o porezu na porezni porez. Ko žarka ljubav u mojem srcu. Ne, ne kuni se. Koliko god se tebi radujem, večerašnje se djelitbi ne mogu veseliti pravo. Milka, ma čađa stori! Provali smo svaki otrov, Milka, kapiš? Pa nije činilo još to niš. Glava! Glava! Hati, dati! Glava kao... S odličnim odazivom i reakcijama bile su praćene predstave, a potom su kreirali i poseban program pod nazivom Kućno kazalište. A mi smo snimili tutorial te doznali na koji način ih možemo podržati iz udobnosti svoga doma. A ako kod kuće želite gledati naše kućno kazalište, vrlo je jednostavno, treba vam samo pristup internetu i PayPal račun. A ako ga nemate, kao što nemam ni ja, napravit ćemo ga jer je brzo i besplatno. Pa ćemo vidjeti koliko zapravo traje cjelokupan proces. U tražilicu utipkamo PayPal i otvorimo njihovu stranicu. Kliknite dugme za besplatnu registraciju. Unesite osobne podatke. Ime, prezime, OIB, adresu datum rođenja b
broj mobitela i podatke o kartici. Važno je napomenuti da je PayPal jedan od najsigurnijih načina plaćanja preko interneta. Kliknite na kućicu Kućno kazalište. Odaberite predstavu iz bogate ponude. Stisnite tipku Play i kliknete Kupi. Unesite svoje PayPal podatke. Na vaš mobitel stići će lozinka kojom potvrđujete kupnju video ulaznice. I tako smo došli do našeg kućnog kazališta i željene predstave. Uživajte! Neko je vrijeme dječje kazalište prikupljalo crteže putem društvenih mreža te ih onda objavilo u virtualnoj izložbi. Uživajte u samo malom dijeliću dojma najmlađe publike. Kada se saznalo da će se uskoro moći i u kazalište, bacili su se odmah na posao iz Teatra Naranča i počeli raditi na novoj predstavi. Više je rekao nam je i ravnatelj Teatra Naranča, Michael Mikolić. Prilike je prošlo 2 mjeseca od zadnje odigrane predstave, tako da smo iznimno sretni ovim najavama da se od idućeg tjedna opuštanje mjera kreće odnositi i na organizaciju kulturnih događanja, odnosno drugim riječima možemo ponovo stati na scenu. Što nam je zapravo najveća radost jer smo na neki način skoro i zaboravili kako to izgleda. A od ovog tjedna već su dopuštene probe, tako da eto mi danas krećemo sa probama za jednu predstavu koju smo smislili i sve pripremne faze koje smo mogli odradili do sada. To je predstava hashtag Ostanimo odgovorni. Naime, radi se o predstavi koja je edukativnog karaktera i koja djecu uči kako se pravilno ponašati u ovo vrijeme koje je pred nama, odnosno nekakvog suživota sa mogućnošću ponove pojave virusa COVID-19. Pa eto mi na naš specifičan način, kreativan, igriv, nenametljiv, želimo pomoć u tome da djeca shvate kako se ispravno ponašati i kako da se smanji mogućnost povratka virusa. Možemo li saznati gdje očekujete da ćete igrati u predstavu? Znači, hoćete li vi obilaziti kao i do sada škole i vrtiće, hoće li oni dolaziti k vama i što je to točno u predstavu? Znači, malo više o likovima, što točno učimo djecu? Pa što se tiče samih uvjeta igranja, za sada još uvijek nije sve 100% sigurno. Čekamo dakle da izađu propozicije i pravila u kojima se može igrati. Ono što pretpostavljamo je da je puno veća vjerojatnost da će se igrati predstava na otvorenom, tako da je tako i koncipiramo. Naravno, prilikom toga poštivat ćemo sve mjere i uskladit ćemo se sa svima onima što nam stožeri civilne zaštite propišu. Jer, dakle, nećemo provoditi akciju odgajanja u uvjetima koji nisu propisani. O tome ćemo znati nešto više tokom ovog tjedna. Svi željno očekujemo, svaki dan čekamo kada će izaći propozicije i pravila. A što se tiče same predstave, dakle, radi se o jednoj doktorici koja je u kućnom obavljanju posla s kojim smo se svi poistovjetili u proteklih 2 mjeseca i naišli na neke probleme. Jedan od tih problema su problema pod navodnicima su bila djeca koja su kod kuće, koja nisu u školi ili u vrtiću, pa su vrlo često znali pomagati roditeljima u obavljanju posla, tako ovdje imamo i tu situaciju gdje dakle doktorica sa svojom kćerkom koja je tu, koja zapitkuje, koja ima 100 pitanja, na kraju pomaže mami da snimi video o mjerama, dakle upravo o tome kako se ponašati u vrijeme
epidemije COVID-19. Evo danas od ovog tjedna zapravo se vraćate u prostor, kako će to biti, evo možda za tebe iskustvo, je li to nešto jedva smo čekali, kako zamišljaš da će proteći prva proba nakon ovoliko pauze? Pa prva proba će vjerojatno proteći prisjećajući se uopće kako se ulazi na scenu. Osobno se ne sjećam kad sam zadnji put toliko dugo izbivao sa scene, a pretpostavljam i svi drugi kolege, ali eto, idemo, bacit ćemo se na posao, svi smo sigurno željni ponove igre, tako da vjerujem da će biti jako zabavno. Kako su mjere popuštale, radilo se punom parom u naranči zadnjih tjedana. Doznali smo i datum premijere predstave hashtag Ostanimo odgovorni, pa smo nekoliko dana prije saznali detaljnije o toj predstavi. Ja bih rekao zapravo za početak napokon. Napokon i jedva smo dočekali. Čini se kao da je prošlo godinu dana od kad smo zadnji put igrali predstavu i čak evo ovaj tjedan kad smo se vratili sa probama na sceni i u prostoru, sve nekako izgleda drugačije, sve nekako izgleda kao da smo zaboravili kako je to izgledalo prije cijele ove situacije u kojoj smo bili u izolaciji i u nekakvom obliku karantene. Ali eto, napokon je to sad gotovo, napokon se polako vraćamo onome što nas najviše veseli, a to je biti kreativni i imati mogućnost izraziti svoju kreativnost na sceni, za publiku i ugostiti ljude koji će, nadam se, odazvati se u velikom broju i doći nakon dugo vremena pogledati neku predstavu. Prva predstava je hashtag Ostanimo odgovorni. Koliko vas je korona i cijela ova situacija potakla na ovu predstavu? Pa mi smo zapravo tu predstavu htjeli raditi i prije cijele situacije sa koronom, ne, šalu na stranu. Cijela ta ideja oko predstave je nastala onog trenutka kad je krenulo popuštanje mjera. Iako smo već na samom početku cijele situacije razmišljali kako bi bilo dobro napraviti neku tematsku predstavu, jer smo pretpostavljali da će situacija ići ovako nekako i prema najavama je to bilo za očekivati, da će biti nekakvo razdoblje u kojem ćemo morati živjeti u suživotu sa virusom i sa tom mogućnošću da se ponovo vrati situacija. E sad, kako vjerujem da nismo jedini koji ne bi htjeli ponovo proživljavati ova dva mjeseca, mislim da je iznimno važno da svi ostanemo odgovorni i da svoje ponašanje u životu, u svakodnevnom prilagodimo toj situaciji i da smanjimo mogućnost povratka virusa i povratka nekakvog žarišta jakog što više. Pa smo eto mi odlučili da mi možemo dati svoj doprinos na način da pokušamo kroz neku predstavu osvijestiti kod onih najmlađih. Pokazalo se već nekoliko puta vrlo uspješno sa predstavama koje su edukativnog karaktera, jer djeca najbolje upijaju na taj način. Nekako nemaju osjećaj da uče, a sve zapamte. I to je uvijek dobro kod djece i njima je to uvijek zanimljivo. Tako da, eto, nadam se da će ova predstava ispuniti svoj cilj, da će djeca neke stvari zapamtiti, da će im biti jasnije možda i nakon predstave zašto neke stvari bi trebalo raditi u idućem razdoblju na određeni način, a da će pritom uživati i da će pritom se dobro zabaviti na predstavi. Tjedan nakon, nedjelja 7.6. u 19 sati opet na terasi u Cirkulu zajednice Italijana, druga predstava, premijera koja je održana u Poreću na Zlatnom zubu, ovog puta dolazi u Pulu Tri sestre. A da, to mi je negdje najviše bilo žao meni osobno kad je cijela situacija krenula, zato što mi smo taman imali spremnu premijeru koja se odigrala u Poreću, već tada u jednim vrlo čudnim okolnostima, jer sjećam se točno tog dana, ujutro je bila rasprodana dvorana, do navečer se publika jako, jako razrijedila, a mislim, ako se ne varam, da smo mi čak bili zadnja predstava koja je igrala na festivalu, jer već sljedeća je otkazana zbog cijele situacije. Tako da mi smo negdje svoju premijeru održali baš onako u zadnji tren i bilo je vidljivo da će situacija otići u jednom nepovoljnom smjeru i nažalost nismo mogli održati premijeru u Puli. Posebno mi je žao zato što su to članovi našeg dramskog studija koji su kroz cijeli period od ljeta do tu se pripremali za taj projekt, to je svojevrsna prezentacija te dramske skupine. Njihova je dramaturgija, njihova je ideja za predstavu, one su smislile sve.
Ja sam bio mentor koji ih je kroz to vodio, usmjeravao, davao neke smjernice, ali u principu to je njihova predstava. A onda pretpostavljam da je njima posebno bilo žao što nisu mogli imati premijeru pred svojom publikom, pred svojim ljudima koji su već bili rezervirali karte za premijeru, bili spremni doći. Tako da eto, napokon sada i to ponovo, napokon će sada i one moći to odigrati u Puli i napokon će pulska publika moći vidjeti tu predstavu. Koje su mjere koje se mora kazalište pridržavati da bi se predstave mogle održavati? Pa mjere su više manje na svim mjestima vrlo slične. Kod nas ono što je možda različito u odnosu na neka mjesta, zapravo i nije toliko, je ta udaljenost sjedala od metar i po do dva. Preporuka je metar i po, tako da mi smo se odlučili igrati predstave na otvorenom gdje je još sigurnije. A srećom imamo mogućnost, zato što ovdje u zajednici Talijana postoji lijepa terasa, koja taman u večernjim satima je vrlo ugodna za publiku i dopustili su nam da tu održimo predstave. Terasa je dovoljno velika da bez obzira na udaljenost ipak stane dovoljan broj ljudi, što je isto po meni iznimno važno i ljepše gledati predstavu kad je više publike nego kad ima 20 ili 30 ljudi u gledalištu. I naravno, bilo bi poželjno da svi oni koji se odluče doći prije dolaska izmjere temperaturu, pa ukoliko je prisutna povišena tjelesna temperatura, onda da ne dođu na predstavu. Postavljanje dezinficijensa i osiguravanje, dakle, sredstva za dezinfekciju za publiku kada dođe na prodaj ulaznica, otprilike one iste mjere koje susrećete svaki dan na kioscima, u trgovinama. Tako da nije ništa ekstra, nije ništa drastično različito, osim što evo recimo mi prije predstave bi bilo dobro da nosimo maskicu, srećom dok igramo ne moramo, ali je preporučljivo da prije i poslije i kad god nismo na sceni i dok nismo u bliskom kontaktu nosimo maskicu. Zapravo mislim da će puno neobičnije biti nama na sceni nego publici, jer u ovoj varijanti sjedenja već smo se nekako navikli, jer i u kafićima i u trgovinama svi pazimo na distancu međusobno, tako da mislim da to ne treba posebno naglašavati ni kod prodaje karata, ni kod stajanja u redu. Već su se ljudi nekako na to naviknuli, pa sami stanu malo dalje. Ali naravno, i to je jedna od mjera koje se treba pridržavati, a bit će na našim Facebook stranicama cijeli popis onih stvari koje bi bilo dobro da ljudi osvijeste. Tako da svako prije dolaska na predstavu slobodno pogleda, vidi informacije, bit će naravno istaknute i po dolasku, tako da o svemu će naši gledatelji biti na vrijeme informirani. A kažem, nama je možda to neobično zato što moramo paziti sad i kad igramo predstavu, posebno sad ovu koju postavljamo u ovim uvjetima. Iako razmišljam o tome, čekaj, nemojmo preblizu ako ne moramo, jer nije zabrana. Ali je preporuka da nismo preblizu. E sad, nekad je nezgodno igrati scenu između majke i kćeri, a da ipak nema nekog fizičkog kontakta, jer onda je malo čudno. Ali eto, stvarno trudimo se pridržavati svih tih propisanih prijedloga i mjera i prilikom postavljanja predstave i prilikom igranja također, tako da vjerujem da će sve biti u redu. Inače, Teatar Naranča po ljeti nema predstavu za pulsku publiku, uvijek negdje drugdje gostujete, ali šta će biti ove godine obzirom na cijelu situaciju? Da li se nešto promijenilo? Pa vjerojatno će se promijeniti. Još uvijek nismo u mogućnosti 100% tvrditi, vidjet ćemo malo kako ide situacija, ali s obzirom na to da je jako puno programa ljetnih upitno, otkazano, mi inače tokom ljeta nemamo običaj igrati predstave zato što mislimo da po ljeti već ima dovoljan broj sadržaja, sva su događanja inače kod nas nekako koncentrirana ljeti. Međutim, ovoga ljeta ćemo možda održavati neku vrstu redovitog programa, možda to neće biti svakog vikenda, možda će biti svakog drugog, a ako bude interes publike, onda možda i dva puta tjedno, vidjet ćemo, ovisi koliko bude publika koja je zainteresirana za neki sadržaj i kolika bude potražnja za sadržaj.
Do totalnog otvaranja Dječjeg kreativnog centra, bivšeg pionirskog doma, ima još jedno par mjeseci. Znači li to da i dalje nastavlja ova lijepa suradnja sa Čirkolom, zajednicom Talijana? Je, srećom zajednica Talijana je spremna ugostiti nas do trenutka povratka u zgradu. To se sad promijenilo posebno zbog ovih okolnosti gdje će možda i programa biti tokom ljeta, a mi se vraćamo otprilike krajem ljeta, iako evo vidim u zadnje vrijeme prema najavama da bismo se mogli vratiti i ranije, što je svakako pohvalno za jedan projekt, jer najčešće uvijek znamo da se priča kasnije će se otvoriti. Međutim, evo, ovdje postoji mogućnost da bude ranije, bez obzira na cijelu situaciju sa koronavirusom, tako da vjerujem da Puljani koji su prošli po Radićevoj ulici, da su mogli primijetiti da izvana već to izgleda puno, puno drugačije, posebno evo, sad ove dane kad se maknula skela, sad se to još i bolje vidi. Mi kao korisnici jedva čekamo vratiti se unutra, sad ide ona faza uređenja, tako da eto, puno toga je još pred nama, jedno, pretpostavljam, dugo ljeto, vrlo radno ljeto kao i uvijek, ali to je dobro nakon ovih dva mjeseca u kojima smo se, nadam se, svi zaželjeli nekakvog kulturnog sadržaja, osim online. I za kraj mislim da je još jednom važno napomenuti da stvarno izražavamo veliku zahvalu posebno zajednici Talijana koja nas je u ovom vremenu do sada i koja će nas do povratka u zgradu i dalje ugostiti. Bilo nam je jako lijepo ovdje, ništa nam nije nedostajalo, vjerujem da je naša publika bila zadovoljna i nadam se da ćemo i dalje surađivati sa njima, iako nismo bili ovdje, iako nećemo biti možda ovdje fizički stacionirani, ali rado ćemo se odazvati svakoj akciji i svakoj suradnji sa njima. Za nešto više od sat vremena održat će se premijera predstave za koju vjerujemo da će proći odlično. A kako smo čuli i prije, već tjedan dana kasnije i vi ih možete posjetiti na pulskoj premijeri predstave Tri sestre. Od Elizabete doznajemo više o toj predstavi, ali i kako ju je bilo igrati u Poreču za publiku festivala Zlatni zub. Tada je bilo, meni je iskreno bilo baš... baš lijepo igrati tamo jer publika jako lijepo reagirala stvarno i baš je bilo i zabavno igrati i bilo je onako šteta što je već gotovo, a sad nakon nekog vremena ćemo vidjeti da li, mislim, sigurna sam da ćemo mi to, da će to dobro ispasti, ali malo nas brine to što nismo 2-3 mjeseca stali na scenu i što nismo radili na sebi. Tako da ćemo morati u ovom kratkom vremenu to sve nadoknaditi. O čemu je riječ u predstavi, da podsjetimo sebe, ali i naše gledatelje? Znači, riječ je o tri sestrama koje su ostale samo kod kuće, prepuštene starijoj sestri i ona, njoj se ne da čuvati mlađe sestre i mlađe sestre nju gnjave da se igraju ovo ono. I na početku starija to sve odbija, tu igru, ali na kraju nekako prihvati to sve i bude i zabavno. Predstava je nastala kako? Pa, nastala je u dramskom studiju. Mi smo prije predlagali neke svoje priče i tako. I onda je Lucija Pajca, je ona prezentirala tu neku svoju priču i mi smo to malo nadogradili i onda je to nastala baš predstava. Znači, možemo reći da iz improvizacije došlo do toga da ste napravile svoju predstavu. Tako je, mi smo da iz improvizacije, pa se onda malo pisao tekst, pa se nadodavalo i tako sve, ali da, improvizacija. Vanjsko oko je bio voditelj vaše dramske, Michael Mikolić. Tako je, i Michael Mikolić je sve to vodio i sve to da ide lijepo svojim tokom i cijelu priču zaokružio. Kako je bilo raditi na toj predstavi, obzirom da je malo drugačije i da ste sve vi autorice predstave? Pa bilo je zabavno, zato jer smo baš mi mogli stvarati priču i to i toj predstavi i pjevamo. Nema sad pusti play pa će neko pjevat, nego to sve uživo i to je na početku barem meni bio onako stres. Ali ok, na kraju sam se u to upustila i... nekako drugim tokom je išlo nego inače.
Nadam se da ste uživali s nama. Do sljedeće nedjelje šaljemo vam veliki pozdrav. Ostanite svakako uz program TV Nove, a ukoliko ste neku od naših emisija propustili, možete ih i pogledati na našem web portalu tvnova.hr.